U Vukovarskoj gospodarskoj zoni na površini od gotovo 16.000 četvornih metara započela izgradnja poslovno-inovacijskog centra BIC Vukovar. Centar ukupne vrijednosti 35 milijuna kuna bit će realiziran u 7 etapa. Prva je faza započela rekonstrukcijom bivše tvornice Borovo Poli i obuhvaća obnovu krova, fasade i zatvaranje zgrade u 100 dana, a potrebnih 10,2 milijuna kuna osigurao je Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara. U rekonstruiranom prostoru smjestit će se centar inovativnog poduzetništva, edukacijski centar te proizvodni centar. Inače, projektna dokumentacija za izgradnju poslovno-inovacijskog centra izrađena je u okviru projekta Inovativno umrežavanje i gospodarska suradnja regija Tuzla i Vukovar, financiranog sredstvima Europske unije. Sindikat zaposlenika u hrvatskom školstvu preporod provešće referendum među svojim članstvom o potpisivanju novog kolektivnog temeljnog ugovora i dodatka tom ugovoru. Odluka o potpisivanju bit će donesena na osnovu rezultata referenduma, a članovi će se izjašnjavati 10. i 11. ovog mjeseca. Predsjednik preporoda Željko Stipić mišljenje je kako je to najpravedniji način. Najvažnija izmjena u temeljnom kolektivnom ugovoru odnosi se na smanjenje dijela materijalnih prava, prvenstveno na prijevoz, a u dodatku 1 koji se odnosi isključivo na 2013. godinu, govori se o odricanju od božićnice i regresa. Općinu Babina Greda obišao je župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić sa suradnicima, a glavne teme bile su zajednički projekti izgradnje sportsko-nastavne dvorane i osnivanja tvrtke za eksploataciju geotermalnih izvora vode. Izgradnja dvorane uz osnovnu školu Mija Cvjanović u Babinoj Gredi treba početi u proljeće iduće godine, a s tim u vezi i dislokacija obližnje zgrade dobrovoljnog vatrogasnog društva. Već na sljedećoj sjednici Skupštine Vukovarsko-srijemske županije, zakazanoj za 18. prosinca, naći će se točka o zajedničkoj tvrtki koja će se baviti kompleksnim projektom eksploatacije geotermalne vode, prvenstveno u poljoprivredne, a potom u energetske i eventualno sportsko-rekreacijske svrhe. Županijska uprava za ceste u 2013. trebala bi poduprijeti i projekt što skorije izgradnje ceste od Babine Grede do Prekovaca. Osječka pivovara provodi poslovno restrukturiranje i odvaja svoju glavnu djelatnost i one s njom povezane od imovine društva, rečeno je na današnjoj konferenciji za novinare na kojoj je predstavljeno i blagdansko pivo. U procesu restrukturiranja svim je radnicima omogućen prelazak u drugu pravnu osobu, zaključivanje ugovora o radu na neodređeno vrijeme te zadržavanje iste plaće kakvu su i do tada imali. Onima koji nisu prihvatili prelazak ponuđena je otpremnina, a oni koji su odbili i jednu i drugu opciju, njih 44, oslobođeni su obveze dolaska na posao i dobivaju minimalnu plaću. Osječki ženski rukometni prvoligaš okončao je prvi dio sezone na 7. mjestu prvenstvene ljestvice. Klubsko vodstvo potrudilo se u tekućoj prvoligaškoj stanci rješavati igračku križaljku. U redove osječkog prvoligaša tako se upravo vraćaju dvije nekadašnje prvotimke, Ivona Bednjanec i Dora Lacković. Bednjanec je proteklih nekoliko sezona igrala u redovima Gimnazijuma iz Slavonskog Broda, dok je Lacković bila članica osječkog trećoligaša Grafičara. Trener ženskog rukometnog kluba Osijeka Igor Bojić u drugom će dijelu sezone imati više raspoloživih kvalitetnih igračica, uz nadu kako će ostati dvije najiskusnije i najbolje igračice, Ana Bojić i Jelena Franić. Petak će u gotovo cijeloj zemlji započeti pretežno sunčanim vremenom, pa će veći dio dana proteći uz uglavnom malu, samo ponegdje prolazno i umjerenu naoblaku. Prema večeri u noći na subotu očekuje se novo jače naoblačenje, u unutrašnjosti praćeno s usnježicom i snijegom. Na kopnu će puhati najprije slab prema kraju dana i umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnje temperature će se kretati između -9 i -2, dok se danju kreću od -1 do -2 stupnja Celzijeva.